prosperitet i svako dobro, što više djece, što više sreće, što više blagostanja i da ostanu živjeti u ovoj prekrasnoj zemlji. Okupimo se oko naše mladeži, oko umirovljenika, oko naših majka i očeva, baka i djedova koji su nam omogućili da danas budemo što jesmo. Okupimo se oko svojih vjerskih i moralnih vrijednosti, Domovinskog rata, branitelja koje sam već spomenula, invalida, blokiranih, svih drugih ranjivih skupina. Budimo tu jedni za druge. A snaga našeg okupljanja, dragi Hrvatice i Hrvati, mora odgovoriti na brojne izazove koji su pred nama i s kojima ćemo se nastaviti suočavati. Zato mi je drago da je tu i poštovani ministar, dragi kolega i prijatelj Damir Krstičević, s kojim zajedno jačamo sustav domovinske sigurnosti. Ali naša Hrvatska mora počivati na jakom pojedincu, na jakoj obitelji, na jakim lokalnim zajednicama i naravno na jakoj snažnoj državi koja je opremljena, obučena i spremna za sve izazove koji su pred nama, jer samo to je jamstvo bolje, prosperitetnije i jače Hrvatske. Pojedinac mora biti iznad politike. I političari u Hrvatskoj konačno trebaju shvatiti da bi obični ljudi pobijedili, politika mora gubiti, odnosno bolje rečeno politikanstvo. Ljudske vrijednosti, čovjek, a ne ja kao kandidat, nego ono što vam nudim, što želim napraviti za vas, moje etičke, moralne, vjerske vrijednosti, moje radne navike, moj odnos s vama, moje poštovanje prema narodu koji me izabrao, iz kojega proizlazi i kome pripada vlast u ovoj državi, to mora biti u službi svakog hrvatskog čovjeka i to ću nastaviti činiti i sljedećih 5 godina uz vašu pomoć i vaše povjerenje. Naše ponosne Slavonije koja nažalost kao i Dalmatinska Zagora trpi velike demografske promjene, odnosno odlazak ljudi, odlazak mladih, govorila sam o jakoj Hrvatskoj. Govorila sam kako voditi našu Hrvatsku prema boljem sutra i nazvala sam to novo hrvatsko domoljublje 2020. To novo hrvatsko domoljublje o kojem sam govorila i u prošloj kampanji, ali nekako se to izgubilo. Jer što to znači novo hrvatsko domoljublje? Danas se ono ne mjeri samo isticanjem naših boja, koje ja, kao što znate, jako volim isticati i nikad neću prestati. I crveno-bijele kvadratiće. Novo hrvatsko domoljublje mjeri se radom i zalaganjem. Ja nisam nikada bila i nikada neću biti salonski političar. Biti ću ili među vama, meni fotelja na Pantovčaku ništa ne znači, mogu raditi s bilo kojeg mjesta. Biti ću među našim vojnicima koji nas štite u Afganistanu, misliti na njih i moliti za njih u svakom trenutku. Biti ću s našim iseljenicima, koji su bitna okosnica moje politike. Biću sa svakim u Hrvatskoj kojem je potrebno pružiti ruku pomoći, ranjivim skupinama, kao što sam rekla, invalidima, blokiranima, umirovljenicima, svima koja je potrebna pomoć. Kako? Privlačenjem investicija, organiziranjem gospodarskih foruma, razvoj kroz projekte, povećanje plaća i mirovina, plaćanjem poreza, čuvanjem hrvatske granice, na čemu danas zahvaljujemo hrvatskoj policiji koja to sjajno radi,
međunarodnim ugledom i poštovanjem na vanjsko-političkom planu, jer to je iznimno bitno i kako ćemo živjeti u Hrvatskoj. I kao što sam rekla, pomoć svima kojima je pomoć potrebna, od onih zlostavljanih do onih koji imaju neki oblik invaliditeta, posebno do naše djece i mladeži kojima moramo osigurati vrhunsko obrazovanje za 21. stoljeće, da bi bili ravnopravni na tržištu rada, koje danas neće biti geografski raspoloženo, već sve više i više prelazi u taj kibernetički prostor. Tu vidim sjajne mogućnosti za Hrvatsku, jer Hrvatska ima toliko pameti, toliko inteligencije, to smo pokazali bezbroj puta i nastavit ćemo raditi, jer to su naši ne samo izazovi, nego i prioriteti i naši programi. A ovo je trenutak koji određuje našu budućnost. Nisu ovo izbori za Kolindu ili za Milanovića. Ovo su izbori koji će odrediti smjer Hrvatske. Ovo su izbori naroda. I zbog toga, drage Spličanke i Spličani, drage Dalmatinke, Dalmatinci, drage moje Hrvatice i Hrvati, želim da 5. siječnja bude dan još jedne nove hrvatske pobjede. Ćemo dati glas za jaku Hrvatsku, okupljenu i bolju Hrvatsku, Hrvatsku koja zna i koja može bolje. Dajmo glas za to novo domoljublje 2020. Okupimo se, gradimo zajedno našu Hrvatsku i molim vas, zaokružite listu broj 2, jutro su mi krivo rekli. Pobjeda! Idemo zajedno! Dragi prijatelji, dajte još jedan pljesak našoj dragoj predsjednici. Milanović 100 puta lošiji kandidat od naše predsjednice. Dopustite mi ipak da mu ja na kraju ovdje, možda će vas čuditi, zahvalim na jednoj stvari ovdje. Pa evo, dolazeći ovdje danas, mi smo se borili sa stožerom i tražili, pa dajte nam da nam predsjednica dođe ranije. Želimo više provesti vremena s njome. Ta nam se molba uslišala, jer Milanović jutros nije došao na sučeljavanje. Pobjegao je. To je se dogodilo i u prvom krugu. Koji ne može ustati prije 10 sati. A naša predsjednica je cijeli dan u pogonu i zato dajmo još jedan, a još jednu potporu i još jedan plus.